Zdravo. Evo nešto zanimljivo. Zašto je sporost bila svjesna odluka? U tehnološkom svijetu brzina se često smatra neupitnom vrlinom. Brže znači bolje, efikasnije i modernije. Bitcoin je svjesno odbio tu logiku. Njegova sporost nije rezultat ograničenja, nego izbor dizajna. Brzina u sistemima koji upravljaju vrijednošću ima cijenu. Da bi nešto bilo brzo, mora se pojednostaviti. A svako pojednostavljenje uklanja dio sigurnosti. Bitcoin je odlučio da ne žrtvuje sigurnost zarad komfora. Sporost omogućava provjeru. Daje vremenu ulogu arbitra. Umjesto trenutne finalnosti uvedeno je postepeno potvrđivanje. To smanjuje prostor za manipulaciju i greške koje se ne mogu ispraviti. U sporom sistemu napadi su skuplji i vidljiviji. Ne mogu se sakriti iza brzih promjena. Svaki pokušaj izmjene istorije zahtijeva ogromnu količinu rada kroz duži period. To daje mreži vrijeme da reaguje. Mart razbija mit da je sporost mana. U kontekstu novca, sporost može biti zaštita. Ona sprečava impulzivne promjene pravila i brze političke intervencije. Usporava greške jednako kao i napredak. Bitcoin nije dizajniran da se takmiči sa platnim procesorima. Njegova uloga je drugačija. On je temeljni sloj, a temelj mora biti stabilan, ne brz. Svjesna sporost također utiče na. Hvala na gledanju. Podijelite s prijateljima.